U vrtu se uvijek vodi borba. Mi želimo zdrav plod, a štetnici žele da ga podijele s nama i to ne pitajući. Ali priroda ima rješenje. Postoje biljke koje ne samo da su korisne same po sebi, već štite i druge biljke od nametnika. One djeluju kao prirodni repelenti, zahvaljujući mirisima, eteričnim uljima ili tvarima koje ometaju štetnike u kretanju, hranjenju ili polijeganju jaja. U ovom videu pokazati ćemo koje biljke posijati uz povrće da zaštitite vrt bez hemije, a na kraju i nekoliko savjeta za kombiniranje biljaka radi bolje zaštite i prinosa. Za početak recimo zašto je važno saditi biljke koje odbijaju štetnike. Umjesto da stalno prskamo ili tražimo rješenja kada se problemi pojave, bolje je vrt zaštititi unaprijed. Biljke koje odbijaju štetnike djeluju kao živi štit, privlače korisne insekte i uravnotežuju ekosustav vašeg vrta. Ove biljke su idealne za organski uzgoj jer ne narušavaju prirodnu ravnotežu, a mnoge od njih su i ljekovite ili jestive. Prva biljka je ona koju često vidite u videima kada prikazujemo naš vrt, a to je neven. Neven je zlatni saveznik u vrtu. On odbija lisne uši, nematode i bijele mušice, a naravno privlači korisne insekte poput bubamara i osica. Može se saditi uz skoro svo povrće po cijelom vrtu, kraj paradajza, krastavaca, mrkve, stvarno po cijelom vrtu. A možete ga posijati i uz rubove gredica, osim što daje boju i šarenilo, pruža i zaštitu. Sljedeća je kadifica, poznata po jakom mirisu koji odbija mnoge štetnike. Odbija nematode iz tla, leptire kupusare, lisne uši, mrave, a posebno je korisna uz kupusnjače i paradajz. Njene korijenske izlučevine čiste tlo, pa se koristi i za prirodnu dezinfekciju zemljišta. Sljedeća biljka je bosiljak. Osim što je ukusan, štiti protiv komaraca, mušica i lisnih uši. Najbolje ga je saditi uz paradajz i papriku jer poboljšava njihov rast i okus. Također je odličan i u posudama oko terase. Peršin i celer su neizostavni u svakom vrtu, a ove biljke iz porodice štitarki privlače korisne insekte kao što su parazitske osice i bubamare koje se hrane lisnim ušima. Sadite ih među redove povrća kao zamaskirane saveznike. Celer dobro djeluje protiv mrkvine muhe, a peršin može zbuniti štetnike svojim mirisom. Sljedeća biljka je menta ili nana. Miris mente smeta mnogim insektima poput mrava, paukovih grinja, buhača, ali ima jedno upozorenje. Menta se vrlo brzo širi, pa je dobro posaditi je u posude ili staviti ukopane posude u zemlju po cijelom vrtu. Lavanda je sljedeća biljka koja je naš saveznik u vrtu, ima jak miris i odbija komarce, leptire kupusare, mrave i mnoge druge leteće insekte. Sadi se na sunčanom dijelu vrta, a dodatni bonus je privlačenje pčela i leptira. Ne smijemo zaboraviti ružmarin i timijan. Ove mediteranske biljke su odlične za zaštitu, a uspijevaju i u kontinentalnoj klimi. Štite kupus i brokulu od leptira kupusara, mrkvu i luk od letećih štetnika, a mogu se saditi duž ivica gredica ili u velikim posudama uz vrtne staze. Bijeli i crveni luk, njihov jak miris zbunjuje i odbija štetnike, lisne uši, leptire, miševe i voluharice kada se koristi u tekućem obliku. Bijeli luk sadite uz paradajz, krastavce, špinat i mrkvu. A jedan tihi pomagač u vrtu je kamilica. Privlači korisne insekte, a blago odbija lisne uši. Poboljšava zdravlje tla i susjednih biljaka, a može se posijati u salatu, kupus, tikvice, a štiti i od krompirove zlatice.
Kopar koji mnogi imamo u našim vrtovima privlači parazitske osice i korisne insekte, a zbunjuje štetnike koji napadaju kupus i mrkvu. A kako najbolje kombinirati ove biljke u praksi u našem vrtu? Paradajz, bosiljak i neven, savršena kombinacija za rast, zaštitu i poboljšanje okusa. Sljedeće je kupus, kadifica i ružmarin protiv leptira i gusjenica. Kombinacija mrkva, luk i kopar, oni se međusobno štite i potiču rast. I još jedna dobra kombinacija su tikvice, neven i kamilica. Kombinacija biljaka za zaštitu i međusobnu pomoć neće samo obogatiti vrt, već ćete stvoriti i prirodnu ravnotežu koja sprečava širenje štetnika. Uvijek imajte na umu da je plodored ključan. Biljke koje štite mogu ovisiti o tlu i uslovima koje im pružate. Stoga eksperimentirajte i pratite što najbolje funkcioniše u vašem vrtu. Od većine ovih biljaka se mogu pripremiti i preparati sa kojima prskamo biljke kako bi ih zaštitili, tako da ćemo sve o tome sa vama podijeliti u jednom od narednih videa. A vi ne zaboravite redovno pratiti naše savjete. Kliknite na znak zvonca pa odaberite sve obavijesti. Ovako ćete znati svaki put kada objavimo novi video. Podržite naš rad sa like, a podijelite video sa prijateljima na društvenim mrežama kako bi i oni imali koristi od naših savjeta. Sadnja biljaka koje odbijaju štetnike nije samo ekološki prihvatljiv način za zaštitu vrta, već doprinosi održivosti i zdravlju tla. Uz pravilnu kombinaciju biljaka možete stvoriti prirodni sistem koji ne samo da će odbijati štetnike, nego će i privući korisne insekte, poboljšati kvalitetu tla i u konačnici osigurati veće prinose. Biljke poput nevena, kadifice, bosiljka i lavande nisu samo lijep ukras vrta, već i neprocjeniv prirodni štit. Sljedeći put kad posijete povrće, obavezno uključite nekoliko biljaka za zaštitu i vaše biljke će vam biti zahvalne. I napomena za kraj, uvijek imajte na umu da iako ove biljke mogu pomoći u kontroli štetnika, najbolji rezultati dolaze iz kombinacije biljaka, plodoreda i dobrih vrtnih praksi. To znači preventiva.